Pozdrav. Pozdrav. Može ime i prezime, molim te. Stanković Adi. Kaži, molim te, odakle mi dolaziš? Iz Švicarske. Dobro. A, razgovarali smo malo prije o tegobama klijenta, nećemo sada preciziramo o tome, uglavnom bila je mnogo jaka i teška operacija glave i rehabilitacija oporava koji je trajao koliko dugo? Dvije godine. Da. Još. Da, gdje je bila oduzeta, znači komplet desna strana, ruka, noga, znači sve apsolutno. Gdje si išao, gdje si tražio pomoć, ne moraš naravno da imenuješ institucije i osobe, ali otprilike kakvi su to tretmani bili postoperativni zahvat i za rehabilitacioni taj period, otprilike šta je rađeno ukratko? Pa, sve što god je rađeno, loše urađeno. Pogotovo kiropraktika, masaže gdje sam to radio, sve je pogrešno urađeno. Bilo tu još više vrtoglavica, bolova i jednostavno nisam se osjećao dobro kako god. Da. Kažem, molim te, evo danas si došao iz Tuzle, znači konkretno zbog mene da kažem, jel tako, ovdje da odradimo tretman u Bijeljinu po preporuci. Kažem, molim te, kako si zadovoljan sa tretmanom koji smo sad uradili? Nikad bolje, kao da sam se rodio. Da. Znači, mnogo, eto, rame koje je bilo jako teško, ispraviti, osjetim da je puno bolje, kuk, da. Sve u svemu super i mnogo se dobro osjeća. Da, drago mi je da sam ti pomogao i da smo to odradili. Sutra radimo medicinsku hijjamu, tretman svakako, da detoksikujemo organizam i da rasteretimo te neke glavne vitalne centre i organe. A što se tiče kiropraktike i terapeutske medicinske masaže leđa, svakako ćemo nastaviti sa radnjom kako bismo ovo sanirali u potpunosti koliko je moguće, a već smo mnogo toga postigli za samo jedan tretman. Hvala tebi još puno i svakako se vidimo sutra. Hvala i tebi na povjerenju. Ćao, ćao.